Razgovor mi je vrlo brzo i prošao i nisam uopće bila ni iza toga ni pod tremom, niti sam se osjećala neugodno. Uglavnom neko vrlo ugodno iskustvo za prvi razgovor za posao. Zovem se Matea, imam 24 godine i profesorica sam u vokabuli. U vokabuli sam počela raditi prije 2 godine. Najbolja stvar koja je vezana za moj posao je osjećaj koji iza toga dobijete kada vidite neku zahvalnost učenika ili eventualno polaznika. Prvi razgovor za posao mi je bio upravo sa ravnateljicom i mislila sam da će mi biti teška pitanja jer, kako sam rekla, i nisam imala baš nekog iskustva u tome. Međutim, dočekalo me je totalno neko drugo okruženje, pristupačnost, vedrina, različita pitanja na koje sam jednostavno odgovarala. Bila su pitanja koja su me iznenadila, ali u pozitivnom smislu. Moje savršeno radno mjesto bi bilo tamo gdje se ja ugodno osjećam, gdje je ugodna radna atmosfera i gdje ima uvijek mjesta za zabavu i šalu. Moji hobiji su različiti. Na primjer, imam psa i volim dosta često prošetati s njim, volim plesat, volim pjevat, sviram klavir, volim učiti jezike i baviti se različitim sportskim aktivnostima, volim također i druženje sa prijateljima i jednostavno nekad i mir i tišinu i knjigu u ruke i čitati. Moj pas se zove Miki. Za kraj bih htjela reći da svakoj pozitivnoj želji treba dati priliku, jer trudom i voljom možeš postići sve što želiš.